emisije. A sada moram reći da mi je iznimna čast što će nam doći naša velika glazbena diva u goste. Vjerujem da to i znate, no nije zgorega ponoviti već punih 30 godina. Ona svaki prosinac posvećuje Karlu Metikošu, svojoj najvećoj ljubavi, mentoru, suradniku, prijatelju, ma što što su oni još bili. Ove godine, dakle, održat će koncert, ali bit će prikazan i dokumentarni film. Evo najave. Karlo Metikoš bio je naš Buddy Holly, Chuck Berry i Fats Domino. A kao Matt Collins postigao je svjetsku slavu. Prvoligaške utakmice je on tamo igrao. Ali pored pariških i svjetskih pozornica, najsudbonosniji nastup imao je u Petrinji. Tamo smo se pogledali kao za cijeli život. Biblijski susret i biblijska ljubav. To je bila win-win kombinacija čista i životna, ne samo poslovna. Tko je bio Karlo Metikoš? On je autor prve koncepcijske ploče na našem jeziku. Povodom 30. obljetnice smrti otkrite u dokumentarnom filmu Za dva kovčega slave u petak u 21 sat na Drugom. U društvu sam naše velike glazbene dive Josipe Lisac. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan svima. Velika je čast imati vas ovdje u studiju, ali naravno... Kako to da mi se niste prije sjetili? Pa ja ne znam, stvarno, što se dogodilo, Josipa, tko nas je zavadio? Očito to je tako, put određuje. Ja, to znači da sam ja još uvijek jako, jako mlada. Jeste, i ima mogu, vremena. I mogu debitirati. Tako, evo, hvala vam na vašem debiju ovdje kod nas doma, ali sad ćemo frekvencijom to ipak izbalansirati u buduće. No evo, sada ste nam došli s uistinu lijepim povodom. Dakle, mjesec je prosinac, 30 godina već vi njega posvećujete svoje velikoj ljubavi Karlu Metikošu. Ove godine na dan njegova odlaska, 10. prosinca, Hrvatska radio televizija prikazat će dokumentarni film o Karlu Metikošu Za dva kovčega slave, koji je napisan i snimljen prema njegovim memoarima, a scenaristica i redateljica je naša Jasmina Božinovska-Živalj. A samo nekoliko dana poslije, 19. prosinca, održat će se vaš čarobni koncert. Je li sve spremno? Sigurno sam. Ma, uvijek sam spremna i uvijek je sve spremno i... Zna se otprilike vrlo normalan koncert, što danas bude ekskluzivno, zapravo normalno postaje ekskluzivno, ali uvijek sam zapravo nekako sretna i nisam ja posebno strašno uzrujana kroz 12. mjesec, ja sam tako uzrujana kroz sve mjesece, kroz sve godine, ali zapravo veseli me da mogu biti tako u jednoj misiji kroz koju progovaram kako treba čuvati naše, kako treba poštivati naše ljude koji su ovdje stvarali, kreirali, živjeli, postojali, na što smo se svi mi poslije naslonili i tako dalje. Da, trebamo na neki način cijeniti tu, da li imamo mi to osviješteno ili ne, mislim da nemamo, ali ja kao mrvica mogu to pokazati. Znači, nisu samo riječi, poštite svoje, volite svoje, ne, pokaži to. Uvijek to moraš zapravo pokazati. Tako da, evo, ja tako jednim malim, to je u cijeloj priči detalj, ali koji šalje poruku. Vi to divno radite i doista svoju ljubav živite. Pa, mislim da da, da se ljubav i živi. Ljubav se i živi. Živi se i kroz ta djela koja su se stvarala. Ona su se stvarala s ogromnom ljubavlju i to zapravo, to bi Karlo onako duhovito rekao, to su naša djeca. Pa je. Kako biste vi opisali Karla? Kakav je bio? Vrlo teško ga je opisati. Prvo je izuzetno kvalitetna osoba. Dobar čovjek, jer njega su jako puno ljudi voljeli. Muškarci, žene. Dapače, sad kad sam rekla žene, imao je sjajan odnos do žene, poštovanje. Nikada ga nisam čula da je, recimo, ne znam, nešto, da je nekakav odnos možda pokazao ili, ne znam, nekakvu riječ. Razumijete? Upravo, baš obratno, jako prema ženama. On je bio gospodin. U sebi je imao tog jednog zafrkanta, jednog fakina. On je bio izuzetno šarmantan, zgodan, šarmantan. Šar mu je bio zapravo jedno glavno oružje. I ovo što mi danas zovemo socijalna vještina, to sam jako od njega davno vidjela. On je uvijek znao koga ima ispred sebe i kakvu komunikaciju treba napraviti.
da bi šta dobio ono što želi i da bi zapravo to sve bilo onako kako spada. Ne? I dobivao je ono što želi? Uglavnom, jer nekako kroz vrijeme ja sam to gledala. Jasno da nisam to mogla kopirati, nisam to mogla skinuti, nisam to mogla čak niti naučiti jer nisam tako. Iako ja mogu biti draga ovako ili ne draga i tako. On je nekako imao tu jednu u sebi jednu crtu kao sve je moguće. Mm-hmm. Ne postoji nemoguće ako se dovoljno trudiš. I tu energiju snažnu je on prosipao i naprosto dodirivao je sve. Znam kroz svaki album, kroz svaku pjesmu što se stvarala, kroz njegove opere što su se stvarale. On je naprosto bio taj. On je imao i rješenja. Karlo, ne mogu, nestala je, crkla je mašina za vrijeme Stubičke bitke u Gubecbegu. Zovem je, a on u odijelu. Ili kako ja sada u Yves Saint Laurentu, u cipelama, sad ja se spuždam iz one štenge i kurbla mašinu jer čovjek jedan se možda u panici jedno nešto nije štimalo, Karlo je riješio. Bio je uvijek nekako sposoban da pronađe rješenje, što je bilo jako, jako bitno. To je bilo u našem odnosu profesionalnom, on je sve razgovarao. Jednu stvar bi ja htjela tu istaknuti, on je jedan od tih sjajnih skladatelja kroz 20. stoljeće. Vidite, on je bio recimo superstar, Matt Collins, super zvijezda. Donio je na ove prostore zapravo i šire, jasno, cijelu bivšu zemlju. Donio je što je to rock and roll. On je upoznao ljude. Ja sam bila tada premlada, nisam ga mogla gledati u život, tako da me vesele ove njegove slikovih par minuta što je ostalo na Hrvatskoj televiziji. Znači, pazite, superstar, zvijezda, sve se lomi oko njega, svi ga obožavaju, kako sam rekla, to je bila panika. I onda takva osoba, recimo, jednog dana, to je bio razgovor među nama, ne kao ja bi tako željela da zapravo ti meni napraviš album jer je želio producirati album. Pozvao je tako i neke eminentne ljude s kojima sam ja prije surađivala. Ali ja sam rekla, ja bih željela samo pjevati tvoje pjesme. I onda, vidite, ego, mi svi imamo ego. Ali on zapravo sebe stavlja u jedan drugi plan. A bome taj drugi plan, odnosno rekli bi se, mene je gurnuo napred na scenu i ti samo lijepo pjevaj, budi bez brige, ja ću sve napraviti. A on je zapravo sve radio. I to brinuo se, poklonio mi je sve, sve mi je poklonio, jer je zapravo želio jednako tako da ja pjevam te pjesme. I znate, to je vrlo rijetko, jer ego, znate o čemu govorim, ego progovori, ono propuca, žena, gdje je slava, ne, on je naprosto to tako nekako u svojoj glavi pametno je ono je posložio, jer mislim, on je to ipak sve napravio. A ja sam to samo pronosila izvod. I znao je on, možda vidite, vizionarski, znao je on da će to ići. I doista njegova glazba živi dalje. Hvala najljepša vama što ja nas uvijek podsjetite na nju. Ja se zahvaljujem ovim putem i Hrvatskoj televiziji na ovo jako lijepi jedan trenutak za mene. A nisam očekivala, jer sam zapravo kroz cijelu godinu sam se razgovarala očito s nekim drugim ljudima. A onda je došao pravi čovjek koji je naprosto sve ovo sredio. Tako da hvala lijepo Hrvatska televizija na dokumentarnom filmu o Karlu Metikošu. Jedva i vidimo se na vidjeti koncertu i vidimo se opet. Evo ovdje se kuha. Kaj se to kuha? Tufahije se radi. Puljene jabuke. To je nešto tipa tufahije samo. Kako? Pa možda čak i da. To i znam da ste vi velika gurmanka i da je zapravo Karlo bio majstor od kuhinje, a vi ste bili mala. Ja sam bila šegert, da. Ali ste u međuvremenu da kako ovladali svim. Napredovala sam jako, da. I putovali ste svijetom i kušali svašta. Evo, to nam može biti tema za sljedeći razgovor. Već za nekoliko tjedana, da nadoknadimo ovo sve vrijeme. Samo neću vam kuhati. Mogu dirigirati možda. Dogovoreno. Naći ćemo mi različite uloge. Hvala vam, Josipa, od srca. Želim vam prekrasan koncert. Sigurna sam da ćete i vi uživati i da će biti čarobno kao i svake godine do sada. Sigurna sam da će uživati i
svi naši gledatelji i gledateljice koji će biti u prilici poći u Lisinski, dakle 19.12. Vidimo se skoro, ukoliko možete